Poštovani gledatelji Hrvatske nogometne televizije, lijep vam pozdrav iz Pule sa stadiona Aldo Drozina. Pred nama je posljednja etapa HNTV-ove turneje po hrvatskim prvoligašima da vidimo što nam to naši prvoligaši rade u ovoj prisilnoj pauzi prije nastavka sezone i posljednjih 10 prvenstvenih kola. I stigli smo do krajnjeg zapada Hrvatske, do Pule, da vidimo što nam radi osmoplasirana momčad prve Hrvatske nogometne lige. Za početak porazgovarat ćemo s glavnim trenerom, gospodinom Ivanom Prelecom. Gospodine Prelec, lijepom pozdrav, dobro nam došli. I kako vam je vratiti se u Pulu? Pretpostavljamo da ste jedan dio ove pauze proveli i u Zagrebu. Pa je, hvala vam lijepo na dobrodošlici i dobrodošli vi nama u Pulu. Dobro je bilo. Mi smo najveći dio momčadi i stožera smo prilikom ove nenadane pauze išli svojim kućama, tako da smo proveli u krugu svojih najbližih i ja im reći da smo u tom dijelu malo nadoknadili ono što smo eventualno se zadužili kroz sezonu kad nas nije bilo kod kuće i bilo je lijepo i dobro smo to iskoristili. Ali strani igrači su uglavnom ostajali u Puli? Da, nažalost strani igrači su morali ostati u Puli s obzirom da nije bila mogućnost, odnosno nisu imali dozvolu da napuste državu. Kakva je sada situacija? Počeli ste sa treninzima, napokon od ovoga tjedna, odnosno od prošloga tjedna možete u kompletnom sastavu trenirati. Kakvi su vam prvi utisci sad kad ste se skupili na jednom mjestu? Pa dobro, prije svega kad smo krenuli u taj momčadski trening, to je bilo ono baš pravo uzbuđenje i sreća kao kod male djece, kod svih igrača i nas stožera. Tako da je dobar je osjećaj, lijepo je vratiti se na terene. Mislim da je bio i onaj prijelaz kad smo krenuli sa grupnim radom nakon pauze, već to je bio jedan onako dodatan impuls i kisik za nas, ono da osvijestiš da si ponovo na terenu, u okruženju, u specifičnim uvjetima, ali opet je nešto bilo bliže nogometu, tako da sad smo se definitivno vratili momčadskim treninzima i zbog toga smo silno sretni. Čeka vas pakleno ljeto, imate 10 kola do kraja po ubrzanom ritmu, mala pauza, ide odmah iduća sezona. Kako gledate na cijeli taj rasplet po kalendaru natjecanja? Pa dobro, što se tiče same dosadašnje sezone, za nas je bilo pakleno i kad je bilo hladno, za nas je bilo pakleno. Tako se nastavlja i dalje. Sigurno da je ovo specifično, ne samo za nas, za sve klubove, kako u Hrvatskoj, tako i vani. Nikad duža pauza, nikad više upitnika nad glavom. Međutim, svi smo u istoj situaciji i pokušat ćemo se snaći. Mislim da će tu bitnu ulogu igrati kako će se koja momčad zapravo prilagoditi cijelu ovu situaciju i izvući neki maksimum iz nje. Sigurno će biti nepredvidivo razvoj pred nama, ali ne znamo kako će reagirati. U svakom slučaju velik broj utakmica u kratkom periodu, vrlo vjerojatno po višim temperaturama. Nakon ovakve duge pauze rizik od ozljede je sigurno prisutan i sve to će biti nešto što će zapravo utjecati na sami završetak ove sezone, a onda posljedično i na početak sljedeće sezone. Ovako, kada po udžbenicima pogledamo planove, programe, periodizacije, treninga, ovo odskače u nogometu od svega. Ovdje ste morali nekakve magične trikove izvoditi u samom postavljanju treninga, što i kako učiniti, prije svega da se ti igrači ne ozljede vrlo rano. Ma slažem se da ovo je van svih ovoga normi, ali je, kažem, specifično je i za sve jednako, tako da komuniciramo mi svi međusobno, gledamo koji je najbolji način da što prije napravimo da igrači budu što bolje pripremljeni za ono što nas čeka u budućnosti i na taj način smo i pristupili radu. Znači, nismo naravno na početku ništa silili, već smo postepeno uvodili, postepeno povećavali opterećenja. Moram u ovom dijelu i pohvaliti sve igrače, zaista u ovom periodu kad je bila ta pauza su svi odrađivali program koji su imali, vratili su se u vrlo dobrom stanju nazad, no mi smo na to njihovo stanje radili na dogradnju i sada kroz momčadske treninke zapravo se više posvećujemo nekim taktičkim zahtjevima i održavanju te fizičke forme koju smo dosegli. Logično, igrači su profesionalci kao i ostalim našim klubovima i radili su po planu i programu, ali čuli smo nekih trenera da kad su napokon došli u kontakt s loptom da je bilo polako, ne treba tako naglo, ne treba tako jako. Jeste li imali sličan slučaj ovdje u Puli? Pa rekao sam da smo bili kao mala djeca kad dobije neku novu igračku. Da, apsolutno, znači to je jedan motiv i veselje bilo neizmjerno i naravno da u tom dijelu smo mi treneri morali dosta malo smirivati strasti i sreću, upravo zbog toga što je samim tim nakon tolike pauze mi svi jesmo, odnosno oni svi jesu trenirali, ali to nema zapravo veze sa situacijskim treningom i sa samom igrom, odnosno nogometom. Tako da u tom prijelazu kad smo krenuli momčadske treninge i sučeljavanje i kontaktu u samom treningu, naravno da je tu rizik bio veliki, da smo morali zapravo smirivati igrače da ne dođe do nepotrebnih i preranih ozljeda. Odigrali ste i trening utakmica, ako se ne varam, dva puta po 30 minuta u Medulinu. Koji su vam prvi utisci u stvari nakon jednog takvog situacijskog treninga?
Pa dobro, generalno rekao sam zadovoljan sam u kakvom su stanju igrači došli, znači trkački je to bilo vrlo korektno, naravno da sam osjećaj za loptu, suradnju i ispunjavanje nekih taktičkih zadataka, da to nije na razini na kojoj smo mi možda navikli ili smo bili, ali definitivno eto, imamo još dovoljno vremena da to posložimo. Onako prvi utisak je da je to bilo dosta dobro s obzirom na sve ove okolnosti koje sam naveo. Imaćete za sada dvije potvrđene prijateljske utakmice prije nastavka ovog dijela sezone. Protivnici su Gorica i Rijeka, je li tako? Je. Evo. Kako će to izgledati? Što očekujete od toga da vidite na tim dvobojima? Pa evo, zapravo svi se nadamo da će proći prije svega bez ozljeda, da ćemo mi to što bolje iskoristiti, da se kroz te utakmice, ipak je trening utakmica kad mi igramo među sobom jedno, a kad igraš protiv protivnika nešto sasvim drugo, pogotovo sada nakon ovolike pauze, tako da prije svega gledamo da igrači prije svega trkački odgovore zahtjevima utakmice, nakon toga da izbjegnemo ozljede, a onda i sljedeće što ćemo gledati je kako će ispunjavati neke taktičke zahtjeve za koje ćemo u ovom slučaju imati malo više razumijevanja s obzirom na pauzu, tako da sama izvedba i nama svima će biti iznenađenje da vidimo kako će to izgledati. Imamo sutra utakmicu protiv Rijeke gdje ćemo igrati dva puta protiv Gorice u Rijeci, igramo na Rujevici, na Staroj Rujevici, dva puta 45, onda u nedjelju imamo utakmicu sa Rijekom također na Rujevici gdje ćemo podijeliti opterećenje na dva puta 60 minuta za svakog igrača. I onda još zaključno još nije definirano, ali načelno smo dogovorili utakmicu i sa Dinamom, međutim tu još moramo neke formalne stvari oko mjesta odigravanja utakmice definirati, pa ćemo onda moći definitivno potvrditi hoće li je biti ili ne. Slučajno ili namjerno pripremni dvoboji ne igraju se međusobno između Intera, Varaždina i Istre? Pa u jednom dijelu možda malo više namjerno, jel, ali više smo tu gledali ko nam je geografski bliže da bi lakše bilo organizirati utakmicu. Eto, sa Goricom smo zapravo prvi stupili u kontakt još prije mjesec dana gdje smo dogovarali tu prijateljsku utakmicu i tu je neka ideja bila da se nađemo na pola puta, što je bilo dosta zahtjevno realizirati, ali na kraju smo eto uspjeli uz dosta muke. Doduše sa Rijekom je logično, jel, iako igramo sa Rijekom prvo kolo nastavka prvenstva i nije logično da igramo sa njima, ali je ovo specifična situacija i s obzirom da su nam oni najbliži, onda je logično i da igramo sa njima. I jednako tako i Dinamo, jel, isto tako klub koji nam je relativno blizu u odnosu na sve ostale, tako da su to, ajmo reći, neki logični koraci bili. Da, prva utakmica je ta protiv Rijeke, derbi Istre i Kvarnera, u stvari najljući rivali su Riječani upravo Istri. U specifičnim okolnostima, u Puli, bez publike, znamo da nije ovaj stadion često popunjen, ali upravo kad Rijeka dolazi, tu bude i najveća podrška domaćih, a i dođe velika horda gostujućih navijača. Kako će biti u ovim neobičnim uvjetima to odigrati? Ma dobro, nogomet je splet brojnih emocija i doživljaja samog igranja nogometa, kako za same igrače, nas sa strane, tako i za navijače, i bez tih navijača naravno da to nije isto i ne može biti isto i nikad neće biti isto. I nadamo se da će se ovo razdoblje što prije proći, da ćemo se vratiti u neku normalnu situaciju, normalne uvjete, jer nogomet bez toga je zapravo, nema onog pravog smisla, jel, i nije onaj pravi gušt na koji smo svi navikli, tako da i te proslave pogotka, jel, s kojih će nadam se biti što više, ti neki limiti u smislu slavlja i svega, jednostavno nešto što onako hoćeš, nećeš, svi se na to pokušavamo prilagoditi, ali definitivno djelomično i ubija te emocije i taj osjećaj pravi osjećaj nogometa i nadam se da to neće potrajati predugo. Znamo manje više kako je Istrina sezona tekla do sada, borba za ostanak je i dalje aktivna, dakle Istra, Inter i Varaždin u sličnoj su situaciji, ali ajmo reći bodovno, taj koračić je Istra malo bolje plasirano od ta dva kluba, no 10 kola je jako puno. Ma naravno, jako puno bodova je u igri. Idemo utakmicu po utakmicu, svjesni smo i do sada je bila zapravo od utakmice do utakmice borba i to se i dalje nastavlja. Naša pozicija je za neku nijansu bolja, ali svjedoci smo da je kroz prvenstvo svatko od nas, odnosno i mi Inter, smo se znali izmjenjivati. Mi smo u jednom trenutku imali 6 boda, prednosti Inter tako na početku drugog dijela sezone 4 boda prednosti, na kraju se, eto sad smo mi ispred 2 boda, ali apsolutno to ništa ne znači. Utakmicu po utakmicu vjerovat da možemo svakoj utakmici nešto izvući, jer možemo. I siguran sam da ćemo mi napraviti sve i da ćemo na kraju zasluženo osvojiti ono što nam je zapravo cilj, a to je ostanak u ligi na način da izbjegnemo dodatnu kvalifikaciju. Pratite li u stvari što se događa u Zaprešiću i u Varaždinu? Pa pratim, logično je da pratim, ali nisam
maksimalno fokusiran i opterećen njima, više se baziram na nas jer mislim da je najbitnije što i kako mi radimo i kako se mi pripremamo, jer mi smo u situaciji da diktiramo i borimo se sami za sebe i mislim da je to najbolja moguća pozicija, tako da prije svega ajmo se baviti time što ćemo i kako ćemo mi, a onda paralelno ćemo pratiti naravno što se događa kod naših konkurenata i zajedno vjerujem da ćemo na kraju uspjeti u tome. Istra se često znala nalaziti u situaciji da posljednja od prvoligaša završava sezonu u tim dodatnim kvalifikacijama, tako je bilo u protekle dvije sezone. I u tim periodima, kada gledamo iz ove perspektive, izgleda smiješno da se govorilo o tom tjednu dana manje odmora i priprema. Ok, nećemo sada ići do kraja tog prvenstva koje nam predstoji, ali igrali dodatne kvalifikacije ili ne, ovo će biti jako, jako kratka pauza između dvije sezone. Ono što je Istra proživljavala nekoliko sezona za redom, jel, radi tih dodatnih kvalifikacija, sad će zapravo takvu sudbinu proživjeti, ajmo reći, svi klubovi u HNL-u, jer će pauza, zapravo je neće ni bit, i nastavit će se odmah nova sezona, jer sve to je jedna, eto, za sada je enigma za sve nas, vidjet ćemo kako će to izgledati po pitanju prijelaznog roka, po pitanju dovođenja igrača i igravanja te momčadi, po pitanju toga u kakvom ćemo stanju, kakvom će stanju momčadi izaći iz ove sezone, po pitanju ozljeda i zdravstvenog biltena, tako da ima tu ono dosta nepoznanica, ali kažem, sada smo svi u istom košu, bit ćemo i tada u istom košu i jednostavno ćemo se morati snalaziti ono u datom trenutku najbolje što znamo i možemo. Da, u stvari kada vidimo kalendarski da će se presjeći ta sezona, završit će, ali vama je to u stvari ostaje jedan kontinuitet rada i nekako u razgovorima i sa fizioterapeutima i sa doktorima postoji veća opasnost od ozljeda u idućoj sezoni koja ovako kalendarski gledajući je vrlo blizu. Dobro, ozljede su prije svega sastavni dio ovog sporta, međutim činjenica da u ovakvim okolnostima je rizik od tih ozljeda veći. I činjenica da ćemo mi sad svi poduzeti sve da mi pokušamo kroz ovo razdoblje proći ono što bezbolnije po pitanju ozljeda, ali negdje će taj ceh doći na naplatu, to je neminovno i da, mislim da slažem se sa fizioterapeutima koji predviđaju da bi pravi problemi zapravo mogli doći u novoj sezoni nakon određenog perioda, kad dođe i do fizičkog, kao u nekom dijelu i psihičkog zasićenja, s obzirom da će sad biti vjerojatno pakleno radi samih vrućina i ritma i broja utakmica i čim se to nastavi dalje, jednostavno nešto je to novo za tijelo sportaša koji na to nisu navikli u ovakvom obliku i bit će u svakom slučaju jedan izazov za sve nas. Rekli ste i sami da nije nekakvih velikih poteškoća s ozljedama, barem za sada bilo je, nadamo se da će tako ostati kako vama, tako i drugim klubovima. Naravno niste mogli dovoditi igrače u ovom periodu, ali za ovih 10 posljednjih kola kadrovski jeste ekipirani, pokriveni po svim pozicijama, sve na mjestu? Sve je pokriveno, u principu raspolažemo sa igračima, odnosno sa kadrom sa kojim smo raspolagali u najvećem dijelu sezone, tako da tu nemamo nekih većih promjena i s te strane smo zadovoljni i znamo šta i kako i koliko mogu ovi dečki i spremno i s iščekivanjem idemo u nastavak prvenstva. Gospodine Prelec, željno vas iščekuju igrači da im se pridružite na treningu, hvala vam što ste odvojili ovo vrijeme za nas. I vidimo se uskoro opet ovdje. Hvala lijepo, vidimo se. A sada će nam se pridružiti Josip Čondrić, evo tu je u pripremama za ovaj intervju, skoro odgurao ovu klupu za gostujuće igrače na drzini. Josipe, lijep pozdrav. Lijep pozdrav vama i vašim gledateljima. Kako je izgledala ova pauza iz vaše perspektive? Jeste li bili tu, jeste se vratili kući? Gdje ste provodili ovo iznenadno slobodno vrijeme? Vratio sam se u Zagreb, odmah nakon tog 13.3. i provodio sam tamo vrijeme sa svojoj obitelji i slušao upute stožera oko tih treninga što smo dobivali preko grupe i od toga se pridržavali. Što smo mogli, eto, jednostavno bilo je izvanredno i nije se niko mogao pripremiti za tu situaciju. Jeste li slušali trenere ono što su vam zadavali i upute? Naravno, moramo biti poslušni i nastaviti tamo gdje smo stali. Znači, što je bilo prije korone, moramo nastaviti dalje i nadam se da ovaj period što imamo da ćemo završiti kako treba. Da, vama predstoji u stvari bitka za ostanak, nešto što ste iskusili i prošle godine u dresu Istre. Možete li povući nekakvu paralelu između prošle i ove godine, je li to manje više sve slično što vam se događa u glavama u ovoj pripremi za ovaj završni dio ili postoji nekakva određena razlika? Ma dobro, jedna je razlika zato što sad je, svi se već ono, dosta bolje znamo nego od prve sezone. Bilo je puno više stranaca, trebalo je dosta vremena da se tu ekipiramo, sad je ovo puno bolja situacija.
slušao sam ovo kad ste pitali trenera da imamo možda malo lakšu situaciju nego Inter i Varaždin, ali evo, po meni, ja mislim da ova ekipa može izvući. Evo, da bude ovakav prednost od 2 boda, bili bi svi zadovoljni. Da, pauza će vam biti vrlo kratka između 2 sezone, je li to nešto uopće o čemu razmišljate ili vam to u ovom trenutku uopće nije bitno? Ne razmišljam jednostavno o tome, bitna je znači, svaka ta utakmica koja dolazi da odradimo znači, maksimalno. Evo imamo znači, lijepe znači, uvjete, danas doći će nam i češće ovdje. Da možete trenirati da na glavnom terenu. Da možemo biti na terenu, tako da ovoga, stvarno evo, možemo uživati. Mislim da imamo i privilegiju trenirati evo, druga, treća liga, znači nemaju, mi prvo ligaši nastavljamo znači, dalje, tako da stvarno sve je odlično. Uglavnom trenirate u Medulinu. Ovo je izniman slučaj za gostovanje HNTV-a da ste okusili malo glavni travnjak. Kako je to u Medulinu? Kakvi su vam uvjeti tamo? Dobro, imamo mi ovdje priliku prije utakmice okusiti ovaj znači, teren i osjetiti tu čar. Znači, mnogo tamo u Medulinu ono, jednostavno trening kamp i dosta puše, tako da imamo više s tim problema nego, ali isto je dobro. U ove zime Istra se nekako najviše kvalitetom izjednačila na vratarskoj poziciji. Tomislav Duka je stigao u Pulu, zakucao na vrata. Kapetanu, kakva je vaša suradnja? Pomažete li jedan drugome ili ste si ljuti rivali u slačionici? Ma ne, mi smo odlični znači, prijatelji i sad u ovom periodu kad smo trenirali, prvo smo, kad smo došli ovdje u Pulu, trenirali smo po grupama. Bili smo znači, zajedno u grupi, golman i igrači su imali odvojeno. Bio je znači, sa mnom, tako da nema znači, rivalstva. On je meni pomagao kad sam ja bio na gol, ja ću njemu i tu nema znači, problema. Prva utakmica, u stvari najveći derbi za sve ljubitelje nogometa u Puli, protiv Rijeke ovdje, ali nažalost na praznoj Drozini. Da, čudan osjećaj. Mi smo imali prošlu sezonu priliku to na Poljudu osjetiti 2 puta u prošloj sezoni, ali sad evo, treba će sigurno par kola da se naviknemo na to. Kako god opet tu kad dođe Rijeka osjeti se taj draž tog derbija i bit će čudno. 10 kola, 30 bodova, ima se tu utakmica za odigrati. Vidite li negdje što bi mogao biti ključ vaše borbe za ostanak protiv Intera i Varaždina? Pa, meni definitivno je ključ međusobni, posebno sad oni nama dolaze ovdje doma. Ta utakmica je, ja mislim, najbitnija kako će se završiti. Iza toga idemo u Varaždin, pa evo, po meni. Te 2 utakmice između nas, da je to ključ, gdje će se zaključiti ko će ostati, a ko će biti na dnu. I za kraj, testirali ste se, pretpostavljamo. Jesmo. Kiseli osmih na licu imate da, nakon toga. Da. Gledajte, čudan osjećaj i jednostavno, ali eto, ako smo morali, nije problem bio. Dobro, gospodine Čondriću, hvala vam puno, hvala evo vam. Pridružite se suigračima i hvala vam. Pozdrav. Sretno dalje. A sada će nam se pridružiti jedan strani igrač, porazgovarat ćemo prvo s njime na engleskom, riječ je o Einaru Galilei, pa ćemo onda ukratko sažeti što nam je Einar ispričao. Einar, ¿qué tal? Muy bien, muchas gracias. So, you spent most of the time, actually all the time during this pandemic here in Pula. Yeah. How was it far away from home? It was not bad, because there in my city in Vitoria, in Basque Country, in Spain, the situation is worse than here, than in Croatia. People there, they have more cases of corona, also more people died. So here in Pula or in Croatia, we are not so good, better than there. Not so good, but okay, better than there. You probably have everyday communication with your family. Is everything okay in Spain? Yeah, everything okay. Thank you so much. Great, that's great to hear. So, how was it to work without the ball, closed in a small space? I don't know, did you do the toilet paper challenges and stuff? I did. Yeah, nah, it's something weird for us. Yeah, we are more comfortable here in the pitch with all the teammates, all the staff and everyone. But okay, it's a special situation that is all over the world, so we have to be adapted to it, and I think we spent the worst part in at home, so now we are better with all the teammates, all the staff, so now we are enjoying the football again. This is your third season here in Croatia. Did you manage to learn a bit of Croatian? So? Yeah, malo, resuming malo. It's better than my Spanish. No, well, so, it will be so. When the coach speaks about football and everything, I understand most of it. But just in football, in football wars, relationship with football, so
I have to learn about it, but also here in Croatia everyone knows English, so this is a really good thing for us, but also for learn Croatian is really a little bit of limited. So you have 10 matches until the end of the season. For you, hopefully 10 matches without these additional qualifications, last season. So you have a fight with Inter and Varaždin for remaining your position in first leagues. How do you see this battle in the end? How it will turn out? Yes, we are now in the position that we want to finish the season in this eighth position. I think that these two matches against Inter at home and Varaždin out there, they will be really, really important matches for us. It will be like a final for us because there are more than 3 points. We have to be in safe for these two matches and also for the other ones. But we have to be aware of these the two clubs, and we know that the battle is with them. Well, this season, actually all 3 seasons while you're here in Croatia, we saw you on two different places on the pitch, central defender or defensive midfielder. What do you prefer more, so we can tell the coach? No, I really don't care. The most important thing for me is to help the team. I played most of the time when I was a kid like a central defender. After I had a surgery and operation in the ACL. So after that, I become like a defensive midfielder, but I really don't care. But I want it to be playing the matches, playing in the field, and helping the team. Thank you, Einar, very much. Please join your teammates. Yeah, for sure. Evo, sad ćemo ukratko reći. Einar nam se pridružio, ispričao nam je situaciju u Španjolskoj. Naravno, svi znamo da je tamo veći broj zaraženih i preminulih ljudi u ovoj pandemiji. Sam je rekao da je, što se njega osobno tiče, njegove obitelji, sve u redu. Ovdje je proveo cijele ove prisilne praznike u Hrvatskoj i odrađivao je treninge, normalno kako je to sve trener Prelec htio. Ključni faktori u borbi za ostanak, rekao je, da su upravo međusobni mečevi protiv Intera i Varaždina, gdje te pobjede vrijede i više od sama 3 boda. I za kraj, evo, rekao je da ga nije briga igrali na poziciji središnjeg braniča ili defanzivnog veznog, gdje smo ga u stvari običavali viđati posljednjih sezona, već samo da igra. Eto, toliko od Einara, a nama će se pridružiti još jedno novo staro lice od ove sezone u dresu Istre. Slavko Blagojević je s nama. Slavko, lijepom pozdrav i dobro nam došli. Dobar dan vama i svim gledateljima HNTV televizije. Evo, prije svega, jedna lijepa gesta od vas. Vaš potpisan dres od onog prvog mandata u Istri završio je na aukciji za Palčiće, udrugu Nedonošćadi, i pohvalili bi vas zbog te lijepe geste što ste na taj način preko posrednika odlučili sudjelovati. Ma, nema na čemu, naravno. Treba uvijek pomagati kad god imamo priliku, tako da to je jedna moja mala, ajmo reći, malenkost, tako da ništa specijalno. Dobro, dres je završio u mojim rukama, ali pređemo mi sada na ove ozbiljnije stvari. Slavko, kako ste proveli ovu pauzu? Jeste li otišli kući u Slavoniju ili ste ostali ovdje u Istri? Pa da, bio sam u Slavoniji kući kod roditelja sa suprugom i sa klincima. Pa manje više kao i svi drugi klubovi, svi drugi igrači, s obitelji. Proveo sam kvalitetno vrijeme s obitelji. Druženje, društvene igre, imali smo i taj program koji smo dobili od kluba, koji smo odrađivali. Kažem, meni to sve skupa brzo prošlo, tako da evo, svi smo sretni što smo se vratili napokon. Je li uopće nogomet u tom trenutku bio u prvome planu? Pa naravno da nije. Zdravlje je na prvom mjestu i najbitnije je da smo ga savladali sad ove najkritičnije trenutke i evo ga, sad dolazi sve na svoje i mislim da je nogomet bio u drugom planu. A evo, hvala Bogu, svi smo sretni, ponovo smo se vratili na terene i jedva čekamo da to sve krene. Da, 10 kola je ostalo do kraja, da i vi podijelite s nama svoje mišljenje. Borba za ostanak protiv Intera i Varaždina, što mislite da će biti ključ u eventualnom ostanku Istre u prvoj hrvatskoj nogometnoj ligi? Jeste, da, 10 kola je do kraja, ali mislim da treba ići tekmu po tekmu. Ne treba se zamarati previše sa Interom i Varaždinom i ne treba previše gledati tablicu. Tako da sigurno će biti velika borba do samog kraja. Mi imamo mladu ekipu, to je isto jasno da je jako teško jer ti dečki se, ajmo reći, teže nosi sa pritiskom, ali mi imamo kvalitetu i trebamo pokazati karakter u ovoj drugoj, sad u ovih zadnjih 10 kola. Trebamo težiti tome da budemo još bolji nego što smo bili prije i mislim da uopće neće doći u pitanje naš ostanak.
Vi ste jedan od starijih, ako ne i najstariji igrač u kadru, malo to smiješno zvuči kad čovjek jedva napuni 30 godina pa mu se govori da je star, ali u stvari ste generacija sa trenerom Prelecom i svojedobno dok ste bili mlađi ste čak i jedno vrijeme, ako se ne varam, na reprezentativnom okupljanjima mlađih selekcija bili i cimeri. Je, da, bili smo u mlađim uzrastima hrvatske reprezentacije cimeri i poznajemo se. Trener Prelec je igrao u Dinamu, ja sam bio tada u Cibali, tako da igrali smo jedan protiv drugog, znamo se od prije i mogu samo reći, imam samo riječi hvale za njega. Kako je bilo prilagoditi se uopće na tu novu ulogu i smatra li on vas ili se vi sami smatrate više kao na neki način njegovom produženom rukom na travnjaku s obzirom da ovdje ima dosta mladih igrača? Pa je, naravno. Ajmo reći, desna sam mu ruka njegova i doveden sam zbog toga da sa svojim iskustvom pomognem ovoj mladoj ekipi i nadam se da ću u tome uspjeti, tako da mislim da ne bi trebalo biti problema. I za kraj, vratili ste se u Pulu, u klub, u stvari, ako se ne varam, rekli ste tijekom zimskih priprema kada ste stigli u koji ste htjeli doći. Kakav je bio prijem od domaćih navijača? Jesu li zaboravili kada je Slavko već prvi puta bio ovdje? Pa naravno je osjećaj odličan i inzistirao sam stvarno već i prije ovog dolaska sam trebao doći, ali eto, nije se realiziralo i napokon evo, sad sam tu, jako sam sretan i meni je Istra jako puno dala u mojoj karijeri, tu sam odigrao svoje najbolje partije, tako da Istra zaslužuje da im uzvratim barem na neki način. Da, postoji nekakva ta ljubav vinkovačkih obrambenih veznjaka i Istre nakon Darka Rajića sudara, evo i Slavko Blagojević postaje jedan od ikona kluba i penje se na onoj ljestvici po broju pogodaka i broju nastupa na all time ljestvici. Da, pa nadam se da ću uspjeti boriti rekord, tako da još 3-4 sezone da ovdje ostanem i bit ću jako sretan. Evo, ljudi iz uprave ovdje mogu čuti pa ćemo im prenijeti vaše riječi i vaše želje. Hvala vam Slavko puno na odvojenom vremenu za nas. Hvala vam puno. Evo, Slavko se vraća treningu, a sad ćemo malo iz ovog liječničkog aspekta popričati s Mislavom Mikušom, fizioterapeutom kluba. Mislave, lijep vam pozdrav. Dobar kako dan. Je bilo ovo razdoblje? Jeste li imali više, manje posla ili to sve bilo manje više u redu? U principu, evo, naravno, ovo je jedna izvanredna situacija na koju smo se svi morali prilagoditi dosta brzo. Morali smo brzo učiti na taj način se prilagoditi. Stvarno, evo, moram pohvaliti igrače na izvrsnom odrađenom poslu doma, na treninzima koje su dobili od našeg kondicijskog trenera, koji su se znači mijenjali i adaptirali ovisno o potrebama. Što se tiče samog posla, pa uvijek znači nakon ovakvih nekakvih stanki je za očekivati da bude malo više nekakvih uobičajenih ozljeda, prenaprezanja i tako nešto, ali ništa nije bilo prestrašno. S pogleda struke, u stvari kada pogledamo, bit će ubrzano ljeto, igraće se više utakmica u kratkom vremenskom razdoblju, kratka je jako pauza između dvije sezone, stručno gledajući čuli smo od nekih vaših kolega da bi to moglo biti poprilično opasno tek u onoj drugoj sezoni, dakle kad krene ono malo hladnije vrijeme, 9, 10, 11 mjesec. Naravno, da, treba paziti, naravno ovdje je sad trenutno najbitnija, definitivno dobra komunikacija između nas i igrača i općenito trenerskog stožera, kako bi se naravno trenizi mogli prilagoditi, a definitivno je za očekivati da će biti malo više nekakvih mišićnih problema nakon ove pauze, sigurno. Da, nadamo se da nećete imati previše posla. Nadamo se da neće, ali definitivno je za očekivati. Kako je prošao cijeli postupak testiranja? Jesu li igrači bili hrabri ili ste neke morali za rukav čupati da se istestiraju? Ne, bili su, dečki su bili hrabri. Naravno, taj sam postupak uzimanja brisa, ta pretraga kratko traje, ali je dosta je neugodna. Liječnik kluba je to odradio i svi su to, jako dobro su to podnijeli. Naravno, pozitivno je da su svi negativni. Apsolutno, da. Gospodine Mikuš, hvala vam puno na vašem vremenu. Hvala vama. Evo ga, pokrili smo ovaj dio medicinske struke, a sada ćemo malo popričati o onom sportskom dijelu politike kluba s igračkom legendom kluba, Goranom Rocom. Gorane, lijep vam pozdrav i dobro nam došli. Lijep pozdrav vama i vašim gledateljima. Pauza je bila poprilično dugačka, ne znam jesmo li ikad je uopće iskusili u tolikome trajanju, u poprilično nezgodnom periodu. Jedna je specifična situacija po pitanju Istre, ima tu dosta posuđenih, odnosno igrača koji su na posudbi. Vidjeli smo nekakve naputke UEFA da se ugovori trebaju produžavati automatski, pa je onda tu došlo do nekakvih promjena. Recite nam kakva je cijela ta situacija, je li ovaj kadar ostaje do kraja sezone na okup ovako? Pa
definitivno je jedna novonastala situacija za sve nas u kojoj nismo naučili raditi, ali pogotovo za igrače i trenerski staff. Međutim, i za nas koji radimo u klubu, međutim, moramo se što prije adaptirati na novonastale okolnosti i privesti što je bolje sezonu kraju. A što se tiče posuđenih igrača, naravno, u razgovoru smo sa njihovim klubovima, sa njima samima i da ostanemo na okupu, da ostanemo u ovom broju do zadnjega kola. Da, u stvari ovo je jedna specifična situacija gdje igrači koji su na ugovorima, koji ističe ugovor, govorim na primjer 30.6. što se onda događa s njima s obzirom da je sezona otprilike do početka 8. mjeseca? Pa da, definitivno mora biti aneks ugovora sa tim igračima i sa njihovim klubovima kako bi se taj isti period posudbe njihove produžio. Dobro, dakle to smo pokrili, pauza između dvije sezone će vam biti vrlo kratka i u stvari prostora za djelovanje imate vrlo malo. Pa da, morat će se uporedo raditi na novoj sezoni i na dovršavanju ove, jer jednostavno, kako ste rekli, nema puno vremena između dvije sezone kao što je to inače. Kakvi su odgovori iz Španjolske po pitanju sportske politike za narednu sezonu? Pa ovisimo normalno vijestima iz Španjolske i o njihovoj situaciji, da li će uspjeti završiti sezonu do kraja. Svi se nadamo da hoće. Znamo svi da u Španjolskoj klubovi većinu proračuna pune iz TV prava, tako da se nadam da će se to, ko što je u Njemačkoj zaživjela liga ponovno i svi se radovali tome, nadam se da će tako isto biti sa Španjolskom ligom i da će sve biti u najboljem redu. Istra naravno nije bila iznimka kao i ostali hrvatski prvoligaši po pitanju rezanja prihoda igračima. Kako su to igrači podnijeli, je li taj proces protekao lagano? Pa je, iskreno, stvarno, igrači su se skupa sa trenerima i svim zaposlenicima u klubu solidarizirali u ovoj situaciji i reagirali na jedan jedini logičan način da izađu tu klubu u susret i još jednom im se ovom prilikom zahvaljujem. Evo, gospodine Roce, hvala vam puno na vašem vremenu. Hvala vama. Potrebno. Bio je ovo Goran Roce, a sada ćemo popričati sa Darkom Podnarom, čovjekom koji je jako opasan po pitanju ovih pravnih poslova u klubu. Gospodine Podnar, lijepom pozdrav. Dobar dan. Ovo je jedna situacija u kojoj možemo sada reći, uvjetno rečeno, naravno, dosta ugodna s obzirom na onaj period kada ste tek stigli na svoju funkciju u Pulu. Pa je, moram reći da je sad stvarno situacija potpuno drugačija. Stvarno smo privilegirani da nam je u vlasničkoj strukturi jedan klub iz La Lige, svakako imamo komparativne nekakve prednosti pred većinom lige, možda od osim dva ili tri najveća kluba u Hrvatskoj stvarno imamo mogućnosti i organizacijske i financijske i naravno na ovom dijelu koji se tiče igrača. Je doista i privilegija i zadovoljstvo imati takvog vlasnika, tako da situacija je sad dijametralno suprotna od one kakva je bila kad sam došao tek u Pulu. I neka tako ostane ne samo vama, nego i u drugim klubovima. Situacija u Španjolskoj, već smo spominjali, je dosta gora u odnosu na Hrvatsku po pitanju ove pandemije. Kakva je situacija sa grupacijom koja drži u vlasništvu Istru? Dakle, bilo je tu rezanja plaća. Kakva je komunikacija s njima? Je li za sada sve u redu po tom pitanju? Pa mislim da je sve u redu. Po onim vijestima koje imamo i koje dobivamo, i Deportivo Alaves je počeo sa grupnim treninzima ovaj tjedan. Košarkaški klub Istra Baskonija je počeo sa svojim treninzima, tako da polako se normalizira stanje i u Španjolskoj. Naravno, tamo je od velikog interesa nastavak prvenstva, zato što se radi o stvarno za nas nepodmjenjivim iznosima koji se tiču TV prava i sponzorskih ugovora i svima je u cilju da sezona se do kraja odigra, ako ništa drugo, bar pred zatvorenim tribinama. A onda će i to nama svakako biti nešto lakši i jednostavniji nastavak za u budućnosti. Da, ostalo je 10 kola do kraja sezone. Spominjemo Istru posljednjih godinu i pol, dvije dana od kako su Španjolci preuzeli vlasništvo kluba kao jedan organiziran klub, klub u kojem igrač može misliti u stvari samo o igranju nogometa, ne razmišljati o tome je li mu stigla plaća ili ne. Ali s druge strane, Istra nikako da onaj rezultatski iskorak napravi dalje, uvijek tu tabori oko 8. 9. mjesta i onako opada navijačima kosa s glave do posljednjega kola. Pa dobro, za razliku od prošle sezone, kad stvarno bila je dosta teža situacija, ove sezone smo stvarno prosuli bodove u par utakmica stvarno na kraju. Da smo upisali tih nekakvih 6-7 bodova koje smo mogli imati na ljestvici, sad bi imali jednu komotnu situaciju do kraja prvenstva i mogli bi se fokusirati na iduću sezonu. Ali to nije ništa čudno, s obzirom da je ekipa dosta mlada.
Tek na zimu su došli Slavko i Tomislav Duka koji su nešto iskusni igrači i mislim da se to na terenu odmah vidjelo. Mislim da stvarno imamo sve preduvjete i samo nam je nedostajalo malo sreće da bi bili u sigurno boljoj poziciji i ne bi imali ovakav stres do kraja sezona i nadamo se svi da ćemo ove sezone izbići te famozne kvalifikacije u kojima smo postali redovni član. Pričali smo već o situaciji sa vlasnicima u Španjolskoj, ali to nije jedini izvor prihoda u Istri. Kakva je situacija sa lokalnim sponzorima, sa pomoći grada, županije? Postoji li to i je li se s time nastavilo u ovome periodu? Pa što se tiče samog grada koji je suvlasnik kluba, doista imamo korektnu suradnju i naravno da grad kao suvlasnik ima razumijevanje za situaciju. Naravno u ovoj situaciji moramo imati za razumijevanje prema jedinici lokalne samouprave, jer bilo je doista skoro dvomjesečni zastoj cijele gospodarske aktivnosti, turistička sezona, još uvijek se ne zna šta će u njoj biti. Pula je grad na Jadranu koji svoje prihode bazira kako od industrije, tako i od turizma, tako da se svi nadamo da će doći, ako ništa drugo, bar u lipnju, srpnju, kolovozu nešto turista, tako da će postojati mogućnosti za nastavak suradnje kakva je bila i do sada. Što se tiče sponzora, tu je doista teška situacija, ne samo u Puli, ne samo u Hrvatskoj. Cijela Europa i cijeli svijet najavljuje smanjenje ulaganja, izdvajanja, zato što jednostavno čak i najjače države kao Njemačka su ušle u recesiju, tako da svi ćemo se morati prilagoditi novoj situaciji. Na neki način to bi mogao biti dvosjekli mač. Oni najbogatiji će u stvari najviše izgubiti, mogla bi se tu smanjiti nekako razlika između vas i ostalih, gledate li na to na taj pozitivan način ili još uvijek se morate osvrtati iza leđa što se događa? Pa dobro, mislim da i podaci koji su nedavno objavljeni pokazuju da je Istra i prije ove situacije bila jedan od najstabilnijih financijskih klubova od kad su španjolski vlasnici ušli u strukturu. Naravno, zaočekivati je da će najjači klubovi, kao što i jesu, smanjiti izdvajanja za igrače i sigurno će im biti dosta teško igrače koji su navikli na određene plaće dovoditi ponovo na taj smanjene iznose. Naravno, ti smanjeni iznosi su sad već lagano u rangu plaća Istre kakve su bile i naravno otvara nam se mogućnost dovođenja nešto kvalitetnijih igrača. Sigurno će i rosteri u drugim momčadima biti kraći, tako da nadamo se da ćemo u idućoj sezoni biti sigurno konkurentni. S obzirom na specifičnost iduće sezone koja se u stvari maltene nastavlja na ovu, pričali smo o potencijalnim ozljedama, velika je opasnost od takve situacije. Postoji li možda kakvo razmatranje o tome da imate nešto širi kadar nego što bi to bilo uobičajeno da se mogu pokrpati te eventualne rupe nastale zbog toga? Pa mislim da mi sada imamo dosta širok kadar. Mislim da imamo čak i nešto više igrača nego recimo izravni konkurenti. I to će nam svakako biti prednost pri ovim vrućinama i vrlo kratkim pauzama između dvije utakmice. Za iduću sezonu mislim da će svi klubovi imati nešto kraće rostere, jer će sezona biti nešto kraća, makar će biti dinamičnija i naravno svi čekamo da vidimo kakvi će biti epidemiološki uvjeti u jesen i zimu, tako da mislim da je u ovom trenutku doista teško razmišljati na način da bi nešto širili i povećavali troškove, da pa će svi razmišljaju u suprotnom smjeru. Gospodine Podnar, hvala vam puno na vašem vremenu. Hvala vam. Evo, poštovani gledatelji, s ovime polagano spuštamo zastor na HNTV-ovu turneju po hrvatskim prvoligašima. Stigli smo do 9. i posljednje postaje našega puta ovdje na jugu Istre. Hvala vam što ste nas pratili u protekla 2,5 tjedna i do gledanja na utakmicama. Lijep pozdrav!